Nalazimo se u Poliklinici Meštar koja brine o zdravlju moje kože, ali odnedavno sam saznala da se oni bave i mnogim drugim zdravstvenim djelatnostima. Sa mnom je Verena pa će mi reći nešto više o tome. Verena. Hvala Andreja. Da, točno, znači možda je bitno u ovo doba korone znati da postoji mjesto gdje možeš obaviti i druge bitne preglede kojih je do sad možda teže doći u bolnicama. Znači uistinu imamo 20-ak liječnika specijalista koji se bave različitim područjima medicine poput kardiologije, interne, opće kirurgije, znači specijalista za kralježnice, za bol, za vene i tako dalje. I dobro je znati da postoji mjesto gdje možeš napraviti ultrazvuk dojke ili bilo kakav ultrazvuk ili pregled kardiologa ili pregled ortopeda ili operirati herniju ili hemoroide ili takve stvari, a da pritom ne moraš čekati i izlagati se kao što je sad trenutno nezgodno izlagati se u bolnicama. Super, evo pa svi vi koji čekate red na neki pregled, slobodno se možete javiti u Polikliniku Meštar i naručiti za svoj pregled.